I wish words existed. Volio bih da postoje riječi kojima bih mogao opisati kako se osjećam danas. Osjećam nevjericu, tugu, zaprepaštenje, divljenje. Saosjećam sa ovim ljudima. Osjećam i bijes, veliki bijes. Ovi su ljudi četvrt stoljeća čekali na ovo. Četvrt stoljeća i više. Da konačno nađu par kostiju. Nema riječi za ljude koji su ovo uradili. Tlo Bosne prekriveno je posmrtnim ostacima ovih dobrih ljudi. Kako se usuđuju? Kako su se usudili da to urade? Mi smo ovoga svjesni, a njima nije važno. Ja sam pronašao logor Omarska. Tada mi je predsjednik Bush rekao, ovo se ne može nastaviti. Ovo mora stati. Srebrenica se desila 3 godine kasnije. Krivi su ljudi koji su davali naređenja. Mladić, Krstić, svaki vojnik koji je ispalio metak, granatu, a pogotovo ljudi koji su sebe zvali međunarodnom organizacijom, a koji su bili arogantni u svojim teorijama da genocida neće biti. 3 duge, proklete godine ljudi koji su vodili i vode ovaj svijet nisu zaustavili masakr, nego su doprinijeli da se on desi. Kako se usuđuje Nobelovac biti neko ko kaže da je ovo namješteno, lažirano ili da je moralo da se desi. Handke ne može da se odluči da li opravdava genocid ili ga negira. Pa evo ti odgovora, Peteru Handke. Kako se usuđuje iko, a pogotovo političar, reći da su ovi sanduci prazni? U ovim tabutima se nalazi 26 godina bola, dijelova ubijenih ljudi. Pravde nema, naravno. 26 godina nakon Auschwitza Njemačka je otvarala muzeje holokausta da približi historiju, iskupi se, da svijet zna za ono što su nacisti uradili Jevrejima. Ovdje je potpuno suprotno. To je najveća nepravda. Jedna stvar je što su to uradili 95. A drugo je to što sada taj čin opravdavaju i negiraju. Jesu li ti ljudi ludi ili se pravi da su ludi? Mislim da smo svi svjesni da bi isto uradili i sutra, kad bi imali priliku. To je zapravo odvratna dubina zločina koji su napravili. Naravno da nema pravde, ali volio bih da ovi ljudi znaju da nisu sami. Imaju pravo, imaju istinu na svojoj strani. Znaju da njihov bog, bogovi, božice, ili čak i ako nemaju boga, oni znaju da su u miru sa svojom dušom, znaju da su ispravni. 2 stvari nose sa sobom. To je ono što niko od ovih idiota neće imati i znati, a to je istina i dijelić mira. Koliko god da su bolni i okrutni, njihovi mir i istina.